Tijela tri starije žene i dva muškarca su pronađena na lokalitetima Pečea, Dragusen i Kostahe Negri i Korod u istočnoj Rumunjskoj. Više desetina ljudi je zaglavljeno u poplavljenim područjima. U akciju spašavanja uključen je i helikopter. Oluja je pogodila 19 lokaliteta u 8 okruga u Rumunjskoj, a jak vjetar srušio je desetine stabala koja su oštetila automobile i blokirala ceste. Neki putevi su također zatvoreni. Ciklon Boris i obilne padavine koje je donio Češkoj i jugu Poljske izazvao je poplave na gornjim tokovima i planinskim pritokama u slivu Labe i Odre. Evakuacija stotina ljudi obje zemlje je unijelo strah od reprize katastrofalnih poplava koje su te dvije zemlje pogodile 1997. godine. Za vrijeme dok sam razgovarao sa mještanima u 10 minuta, razina vode se podigla 20 centimetara. Vidjet ćemo, brine me što će se ili neće dogoditi, jer ako nastavi padati kiša, stvorit će se jezera u poljima. Kamo će otići iz tog jezera? U Poljskoj je vodostaj prešao granicu alarma na više od 30 mjesta, a evakuirano je oko 400 žitelja sela Gluholazi u Opoljskom vojvodstvu. U Češkoj je treći najviši stupanj opasnosti od poplava proglašen na 38 mjesta, uglavnom na sjeveroistoku i istoku zemlje. Iako ćemo vjerovati da situacija neće biti toliko dramatična, moramo biti spremni na najgore moguće scenarije. Ništa drugo ne bi bilo odgovorno i zato idemo kako idemo. Meteorolozi u Austriji očekuju obilne padavine u nadolazećim danima s potencijalnim poplavama i klizištima. Službe za izvanredne situacije duž Dunava pripremaju se za rijetke razine poplava do kojih obično dolazi jednom u desetljeću ili rjeđe, prema riječima vlasti. Ljudi su postavili mobilne sustave za zaštitu od poplave i napunili vreće s pjeskom. U planinama je snijeg uzrokovao zatvaranja lokalnih cesta, a Salzburg je upozorio na opasnosti od lavina.